Jakimče, sada dozvolite da vam se obrati profesor dr. Zvonimir Šeparović. Izvolite. Hvala lijepa, dragi Tomislave, dame i gospodo. Veliko mi je zadovoljstvo da mogu danas prebivati ovdje i dati svoj mali prilog ovoj značajnoj knjizi. Pred nama je autor vrlo istaknutog opusa koji je ovdje sročio svu svoju patnju koju je prošao, sva svoja veselja, od rođenja u Velja Međi, pa kroz teško školovanje i sve što je prošao, do uspjeha, do patnje kroz logore, do nadzora policije, do sudskih odluka, o čemu je sve iscrpno prikazao naš dr. Mijatović. Ja ću samo nekoliko naglasaka napraviti, jer poslije ovako iscrpnog prikaza i ne treba drugo. Prije svega poruka autora. Autor je domoljub, on ljubi Hrvatsku, on je ne bi za ništa dao. On nije oduševljen stanjem iseljeništva. On je nesretan što je morao biti van. To nije bio njegov slobodan izbor. To je bio prisilan izbor zbog teškoća u kojima se našao, zbog zločina, člana 118. neprijateljska propaganda, kako se je zvalo, opasno, okrutno, kazneno djelo kaznenog zakona bivše države, koje on trebao biti žrtvom. On to izbjegava tako da odlazi vani. A njegova je poruka iz dnevnika koje je vodio, što mu olakšava, to je opomena drugima koji razmišljaju o svom životu i rezimeu, koliko dobro dolazi bilježiti. On je očito bilježio jer stalno navodi točna imena, događaje, vremena, sat, gdje je važno, gdje se kada što događa i tako dalje. On poručuje extra curationem non est vitae. Izvan Hrvatske nema nam života kao narodu. To je ta njegova temeljna poruka koje se on drži, do koje je njemu stalo. On u naslovu već kaže svjedok olovnih vremena. Tu je rekao sve. On hoće biti svjedokom i je svjedokom. I zato je ovo svjedočanstvo. Ovo je izvanredan svjedok koji bilježi, piše, ostavlja iza sebe trag i daje nama sada uvid u njegov život i ono što smo tada prolazili mi, ali iz njegovog obzora kroz njegovu vlastitu patnju, suze i užas kroz koji je prolazio. A to vrijeme naziva olovnim vremenom. To je vrijeme neslobode bez Hrvatske. A za njega još teže jer on tu Hrvatsku i ne može doživjeti, on je često naziva domaja, velikim slovom napisana. On je žrtva. Ja to s razlogom naglašavam. Ovdje ima nekoliko članova predsjedništva Hrvatskog žrtvoslovnog društva. Da nije ovako kasno, u lipnju, u ljetno vrijeme, bilo bi nas i više. On je žrtva koji je jedva izbjegao smrt. Njemu su bili na tragu. Progonili su ga. Kao zvijer. On je otkrivao tu i tamo neka dama u trećem redu iza je sjedila pa bi se opet pojavila pa bi se uklonila ili neki Miller pa neko treći, ali onda i Hrvati, a ko će ti nego svoj? Izdajice, Prates, kojeg je u međuvremenu njemački sud osudio za ubojstvo Đurekovića, a Perković je još uvijek tu. Slobodan, Njemačka ga traži, imamo tjeralicu, ništa ne poduzimaju hrvatske vlasti i ne bi ga smjeli izručiti, ali vrijedi načelo aut punire, aut dedere,
ili kazniti ili izručiti. Kako ne možemo izručiti, trebali bi ga kazniti, trebali bi ga ispitati. Što se to dogodilo tada? Jer do našega autora, do našeg svjedoka olovnih vremena dolazile su upozorenja. Ponekad su Njemci htjeli, njegovi domaćini tamošnji, htjeli zapravo možda iznuditi nešto ili dobiti eventualno njegovu suradnju, ne znam koje su sve pobude imali, ali sigurno je da su ga upozoravali, vi ste u opasnosti. Njemu su dopustili da ima samo kres. Ne samo kada je bio taksi vozač u vikend dane, kada se moglo dobro i zaraditi, kada je zaradio 100-150 maraka na večer dan, onda je smatrao da je to dobra zarada. To je vrijeme kada imaju teškoća financijskih, poslije će doktorirati, napredovati, imati važne poslove u informatičkoj djelatnosti. Ali te prijetnje nisu bile isprazne. Postojale su liste. Lista za odstrel je imala sljedeća imena. Ona se tu i tamo mijenjala. Franjo Mikulić, Stipe Bilandžić, Branko Bradica, Ivo Maras, za njega dodaje naš svjedok, za njega prvi put čujem. Božo Dugeć, Mladen Švarc, meni je drago da je ovdje Mladen Švarc i da je živ ostao i da je, jer za Mladena se lijepo tamo piše da je mudar, filozof, pisac, da dobro piše i onda ne znam ili ima dodatak koji, ali u svakom slučaju pohvalno i vrlo često surađuju naša dvojica svjedoka. U zadnje vrijeme naš Mladen piše izvanredne tekstove na svoj način, iz svoga obzora, ali to je pismeno, to ima rep i glavu, to ima poruku i on to šalje putem e-maila svima nama i našoj javnosti. Tu je ime Damjana Petrića, Joze Mršića. Joze Mršić, to je onaj koji će mu napisati praktički biografiju koja je ovdje u knjizi. I spominje se još Ivana Cerovca, Zlatka Markusa, Antu Vukića i Tomislava Đurasovića. Koliko je taj teror snažan, iz stranice u stranicu, poglavlje u poglavlje, on registrira, došla je tužna vijest. Najstrašnija je vijest kad je saznao da je ubijen Bruno Bušić. Zlatko Markus mu je javio telefonom, brzoglasno, i kaže, Zlatku je zadrhtao glas u grlu, a meni i glas i mozak. Mogu zamisliti kako je to djelovalo na ljude koji su i sami mogli doživjeti tu uspomenu. Volili su se međusobno, radili su za istu stvar, posvećeni tome, a onda jednog po jednog skidaju, jednog po jednog ubijaju. Mrak, noć, predgrađe, ili već prema tome gdje se događalo, ne samo u Njemačkoj, ali nadasve u Njemačkoj. Rilman, veliki prijatelj Hrvatske, je pisao knjigu o tome. On je nabrojio, mislim, 60 Hrvata u Njemačkoj je ubijeno od UDBE i terorista u cijelo to vrijeme. Taj teror UDBE nad Hrvatima u inozemstvu je bio strašan. Tu je kapitalnu ulogu odigrala i konzularna služba, kapitalnu u negativnom smislu. Oni su svi bili probrani i svi su radili na čistom planu. Ono što na jednom mjestu spominje, to je, naš svjedok spominje i Budimira Lončara, koji je bio veleposlanik Jugoslavije u Bonu, u zapadnoj Njemačkoj, Bundesrepublik, i uspostavio velike odnose, bliske odnose, kumstvo je uspostavio sa Genscherom. Genscher. A za to Genschera je na jednom mjestu u knjizi napisano, to ću čitati,
postalo je grešno i sramotno i u najzabitnijim političkim kularima u Evropi i u svijetu govoriti o bilo kakvom zajedničkom suživotu žrtve i agresora. Pa ipak, naš večerašnji gost, minhenski liberal, dr. Meter, brani Genšera i njemačku vladu, te cijelu krivicu prebacuje na evropsku zajednicu. Hier hat Europa völlig versagt. Ovdje je Europa potpuno zakazala. Pitam doktora Metera, ko se to skriva pod pseudonom Europa i kroz logički slijed diskusije i razgoličili smo se na kraju i njegove liberale i njegov šefa. Mislim da ćemo trebati revidirati sliku o Genšeru, jer najprije je dugo otklanjao, kol je zapravo crkva, Vatikan i Bonn, CSU, CDU, to su bili motori koji su radili na našem priznanju. Genšer i liberali bili su u koaliciji, pa je morao provoditi ono što mu je određeno, naređeno, na što je bio upućen, zašto je plaćen, zašto je, što inače taj posao vršio. Dobro bio ugledan svjetski diplomat, ali u stvarima Jugoslavije je dugo bio zaljubljenik u Jugoslaviju i sada, prije 2-3 godine, izjavio šteta je da je država kao Jugoslavija nestala. Vielen Dank, Herr Genscher. Ja mislim da je to kasno došlo priznanje i da to nije dobro za tog našeg velikog prijatelja, koji je u koaliciji učinio dosta dobra, onda kada je bilo važno za priznanje, ali u tome morao mnogo više učiniti prije da je bio u CDU ili CSU ili drugdje. On ima sudbinu djeda, naš svjedok, oca su mu vezani žicom, tako mučili da su mu prerobljeni ti mišići, kako sam ga razumio, i cijelo vrijeme je zapravo patio njegov otac, a i on s njim na daljinu nisu se mogli dopisivati, pratili su ih. Kogod bi došao u Minhen pa se vratio u Hercegovinu u posjet ili nešto, satima su ih udbini bili ispitivali, a šta radi ustaša Tomislav Đurasović i tako dalje. Njegova obitelj je stradala, bilo je u opasnosti. Jednom kad je 6 policajaca provalilo da izvrše pretres tražeći, jer su ga optuživali da je on zagovarao terorizam, što nije istina, zagovarao je ljubav za domovinu. Mala Ana je 4-godišnje dijete zaprepašteno gledala, njega je bilo strah kako će dijete primiti. To je užas. Kod drugog ovakvog prodora i pretresa supruga je završila u rodilištu prije vremena, pod neobičnim okolnostima i tako dalje. Obitelj je njegova stradala, ali ta zanimljiva obitelj dansko-hrvatska je Hrvatska i ona je njemu davala veliku podršku cijelo to vrijeme. Zanimljivo je kako naš autor govori o stvarima domovine i progonjenosti. On je, kaže, iz svoje zemlje prognan, a u tuđoj proganjan. Zbog Hrvatske van iz Hrvatske. To su njegovi tekstovi. Zbog Hrvatske van iz Hrvatske. Mi živimo da Hrvatska ne umre. I on je živio takav život. I mogo je lako umrijeti. Poginuti. U demokratskoj, slobodnoj Evropi, zapadnoj, ne istočnoj. Zanimljiva su njegova odnošenja sa političarima. U doktoru Branku Jeliću je našao veliki uzor. Ne bez razloga. Ali nije ga našao sa njegovim bratom Ivanom, doktor Ivanom Jelićem. I to je uzajamna šteta bila. Tu je bilo, svatko je gledao na
stranke i događaje na svoj način i tu je zapravo došlo do jednog razlaza. Ali onda umire i Ivan Jelić i autor ovako opisuje. To je vrijedno jer se vidi njegova ljudska dimenzija. Vijest o smrti doktora Ivana Jelića zatekla me u hotelu Ambasador u Berlinu, gdje sam bio na trotjednom seminaru u Hotelske IBM. Zaputio sam se ciljano u Gedächtniskirche, crkva sjećanja, čuvena crkva koja je ostavljena, prekinuti toranje, razvijen u Drugom svjetskom ratu. Usput razmišljam, dobro znam, o mrtvima samo dobro. Smrću prestaje mržnja, ali kritika ne prestaje. Zapalio sam svijeću i skrušeno se pomolio za dušu pokojnika. Izmolio sam i 5 puta pokoj vječni na hrvatskom. A Ivanu Jeliću, velikom latinisti, rado posvećujem i usredno molim i 3 puta requiem aeternam dona e domine et lux perpetua lucat et requiescat in pace, pokoj vječni daj mu Gospodine. Kao na filmskoj vrpci prolazi mi ispred očiju duga smotra iz višegodišnjeg zajedničkog rada sa Ivanom Jelićem. I naš teški disput, razlaz, nesporazum, ne ostaje zatajan. Iako je bilo nekoliko inicijativa od naših zajedničkih prijatelja, pa i iskazane volje s Jelićeve strane za izmirenjem, ja sam na to gledao s velikom skepsom i tvrdoglavo okretao glavu u stranu. Nisam sigurno mimoza, ali bi me nepravičnost i neistine, posebice one s nacionalnom domoljubne strane, bez obzira od koga dolazile, toliko vrijeđale da bi o meni prerasle u dogmu neoprosta. I sad tu, uz zapaljenu svijeću i ničice na koljenima, u molitvi za Ivanovu dušu, ja si razmišljam. Trebao sam se više potruditi, zaboraviti, oprostiti, iznuditi neko skladno rješenje između našeg nesuglasja i opće kritike prema Ivanovom političkom nesnalaženju. A s druge strane, priskrbiti možda više respekta i štovanja prema najmlađem bratu od 4 braća Jelića, koji su iskupa svojom žrtvom zadužiše Hrvatsku i sve nas iskrene hrvatske domoljube. To je jedan lijep primjer iskrenosti, ali pokazuje to, oni su se u svojim životima dugo pratili, Ivan je otišao, Jelić, evo naše autor i dalje još tu. A onda prema našoj suvremenosti. Ivan je jedva dočekao poslije 20 godina doma i u pohode. To je 98. godina, 9. promjene. Prepoznaje u Tuđmanu vođu, vrijednost. Osvojio ga je već svojim mirnim, razboritim nastupom povjesničara, pedagoga, kako on kaže, što je ovaj bio, u Münchenu, jednom velikom, veličanstvenom skupu. Tamo su poslije došli i Savka, i Mika, i Supek, koalicija, Marko Veselica, Anto Kovačević, ali upečatljiv je bio Tuđman i naš se svjedok Tomislav opredijelio za Tuđmana.